ovo nije generalna proba i nazivati prosvjed građana kontra ovakvog nasilja, doslovno nasilja nad institucijama, bilo kakvom probom, bilo bi ponižavati građana. Znači, želimo dati ljudima infrastrukturu, jer mi možemo dati tu infrastrukturu, organizirali smo prosvjede u životu, znamo kako se to radi, želimo im dati infrastrukturu da dođu i kažu šta misle o smjeru Andreja Plenkovića. I da mu kažu da Hrvatska nije ni Srbija ni Mađarska i da mi u tom smjeru nećemo ići. Znači, po vama to nije politički skup? To je skup koji organiziraju političke stranke da bi dali infrastrukturu za veliki građanski prosvjed, jer ni mi političke stranke bez građana ne možemo promijeniti taj smjer, niti građani bez infrastrukture za to mogu sami promijeniti taj smjer. I ovo je taj savez sa građanima. U mijenjanju smjera, jer kažem, ne idemo u smjeru ni Mađarske ni Srbije. Naš smjer je drugi i davno smo se za njega odlučili.